kupite hladnjak i uštedite 800 kuna. Stjepan će se rado odazvati ovoj akciji. Se prijavio, trebao bi se prijaviti, otišao mi jedan hladnjak, mogao bi se prijaviti. Nije za odmet 800 kuna dobiti za poticaj. Što mislite o tom poticaju državi? Pa ja mislim da to je jako lijepo za pučanstvo Hrvatske. Jer jako je sirotinja, jako je jako bijeda. Mnogi ljudi ne rade, standard je jako loš. Da 800 kuna nije zabaciti. Da 800 kuna nije zabaciti složilo se 10.000 građana koliko ih se odazvalo prethodnoj akciji subvencioniranja kupnje energetski učinkovitih kućanskih uređaja. Naime, u lipnju su samo 9 dana rasprodani svi kućanski uređaji. Od toga je prodano gotovo 9.000 perilica rublja. Očekujemo da će upravo zbog takvog interesa koji je bio pokazan u lipnju građani također podržati ovu akciju i da će iskoristiti te poticaje. Moram također reći da novac koji je fond osigurao, tih 8 milijuna kuna, nije naravno sad novac iz proračuna i od poreza građana, nego to je upravo novac iz trgovanja CO2 emisijama na europskoj burzi. Od 2. listopada kreću novi poticaji. Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost ponovo je osigurao 8 milijuna kuna za sufinanciranje 10.000 uređaja. I to sve s ciljem postizanja energetskih ušteda u kućanstvima. Neko ko se udaje, ženi pa nabavlja stvari, to je jako dobro. Ušteda energije, ušteda svega, da bude sve kako treba. Teška je situacija, ali onaj tko inače ima namjeru mijenjati, ne znam, veš mašinu, štednjak. Ima ćemo zapravo trošiti što manje energenata jer moramo čuvati prirodno bogatstvo. Moram također napomenuti da akcija obuhvaća cijelu Republiku Hrvatsku, cijeli teritorij, 690 prodavaona je uključeno bilo u lipnju, očekujemo da će ih sada biti barem toliko, ako ne i više. Procedura za prijavu je jednostavna, a ista procedura vrijedit će i za javni poziv koji kreće u listopadu. Građani na prodajnom mjestu dobiju jedinstveni obrazac s barkodom, kojeg potpisanog u roku od 15 dana od kupnje šalju u fond, zajedno s preslikama računa, osobne iskaznice i kartice. Detaljnije na stranicama fonda.